Imam vam nekaj važnega povedati. Tu si posedajte oko mene. Tu, nedaleko od Đurđevca, pred 40 let snimali jednu jako lepu seriju. Gruntovčani se znala. O Dudeku. On je bil dobar čovjek. I o njegovoj ženi Regi, i o tecu Cinoberu. Onda ni bilo mobitela, ni bilo interneta. Išlo se s kravicama na pašu. Zemlja se obdelavala. Oj, dok se toga setim. Čekaj. Sad sam se setil. Tu je bila jedna stara majka. Mariška se je zvala, a mela je svojega benda. Kad je ta znala sprašiti kaubojade, znaš, po kaubojski. Jel svirala rock'n'rolla? Je, Borme je. I filma su o njoj snimili. Nego, jel vi znate kaj su to picovke? Sad bom vam ja nekaj pokazal. Daj mi dodaj onu knjigu. Đurđevčani su nadaleko i na široko poznati po jedinstvenoj picukijadi, nematerijalnom kulturnom dobru Republike Hrvatske koje je pod preventivnom zaštitom Ministarstva kulture. Glavni događaj te đurđevačko-kulturno-povijesne priče je legenda o picokima, scenski prikaz napada Osmanlija na Stari grad i njegova obrana. Đurđevčani legendu temelje na povijesnim faktima koji govore da je daleke 1552. godine moćni Ulama Beg dugo opsjedao Đurđevačku utvrdu. Istrpljeni Đurđevčani dosjetili su se kako doskočiti napadačima, te su na njih iz topa ispalili zadnje pile ili picoka. Osmanlije, misleći da Đurđevčani još dugo mogu izdržati opsadu kad se tako razbacuju hranom, odustali su od osvajanja, nadjenuši Đurđevčanima ime picoki koje i danas s ponosom nose. Stari grad jedan je od najprepoznatljivijih simbola Đurđevca. Nekad vojna utvrda i sjedište kapetanije u borbi protiv Osmanlija, danas je nezaobilazno odredište svakome tko posjeti Đurđevac. U Starom gradu, spomeniku kulture prve kategorije, nalazi se muzejsko-galerijski prostor sa vrijednom ostavštinom umjetnina Ivana Lackovića Kroate. Jeste li znali da Hrvatska ima pravu pravcatu pustinju i da se nalazi na samo 100 km od Zagreba? Đurđevački peski, poznati i kao Hrvatska Sahara, zaštićeni su geografsko-botanički rezervat s velikim brojem endemskih biljnih vrsta, raznolikim životinjskim svijetom te atraktivnim pješčanim dinama. 10 km od Đurđevca smjestilo se pitoreskno naselje Kozarevac, koje svake godine postaje središte motokros utrka za prvenstvo Hrvatske. Staza poznata kao Karasov brijeg okuplja kremu hrvatskog motokrosa. U Molvama se nalazi jedno od najvećih hrvatskih marijanskih svetišta, svetište Majke Božje Molvarske. Svake godine na blagdan Velike Gospe okuplja tisuće hodočasnika iz cijele sjeverozapadne Hrvatske. Deca, kam ste se već tak razbežali?
otisi, moram vam još nekaj povedati. Jeste išli da v Zagreb? Jesmo. E, vište, na pol puta od Đurđevca i Koprivnice prema Zagrebu su vam Križevci. To je jedna stara, stara varoš gdje su se negda vodile grde, grde borbe. To je bilo jezero 240 i neko je. I tu su vam krala Belu četvrtoga, okupatori, onda su se Tatari zvali, šteli su ga vloviti i onda pred njim se on skril na kalnik. I tam su vam ga onda šljivama hranili, skrili su ga šljivik i tak su mu života spasili. Ma dajte, kaj je baš tak bilo? Tak i nikak drugač. Križevci su povijesno mjesto održavanja poznatog srednjovjekovnog krvavog sabora, te grad čiji je zaštitnik jedan od tri hrvatska sveca, rođeni križevčanin Sveti Marko. Sjedište su križevačke biskupije za vjernike grkokatolike sa stolnom grkokatoličkom katedralom posvećenom Presvetom Trojstvu. Događaj koji u Križevcima nikako ne smijete propustiti je križevačko veliko spravišće, a prikazuje legendu staru 700 godina, svađu i pomirbu križevačkih purgera i kalničkih šljivara. Poremećeni dobrosusjedski odnosi razdvajali su nekadašnje prijatelje i bajdaše, sve dok se zavađene strane nisu odlučile izmiriti kad se mladić s Kalnika zaljubio u djevojku iz grada. Kako je ljubav prevladala, prije svatova se trebalo pomiriti i neke zajedno spraviti, te je upriličeno križevačko veliko spravišće. Posjetite li Križevce u vrijeme spravišća, moći ćete prisustvovati zanimljivom trodnevnom ceremonijalu, povorci ljudi u narodnim nošnjama, zabavnim priredbama, pošalicama i nastupima kulturno-umjetničkih društava koji upotpunjuju spravišće još od prvog izdanja sada već daleke 1968. godine. Poželite li se maknuti iz gradske vreve i uživati u blagodatima netaknute prirode, izlet na Kalnik uvijek je pravi izbor. Svoj duh i tijelo, osim šetnjom poučnim stazama i uživanjem u vrhunskim gastronomskim delicijama Kalničkog planinarskog doma, možete odmoriti na aktivan sportski način, planinarenjem jednom od najljepših staza u Hrvatskoj prema najvišem vrhu Županije, sportskim penjanjem, paraglidingom ili biciklizmom. Prigorci su posebno ponosni na svoje vinograde te su u društvima cijenjenih vina. Pobrinuli su se da to prepoznaju i turisti te su potaknuli proglašenje vinske ceste Križevci Kalnik Sveti Petar Orehovec. Uz izvrsna vina i gastronomsku ponudu na vinskoj cesti možete uživati u velikom broju prirodnih, kulturnih i ostalih zabavnih sadržaja. Deca, gdje ste? Pak ste mi se nekam svi razbežali. Ote si, moram vam još nekaj povedati. Za Koprivnicu vam moram nekaj reći. E, da vas pitam, jel imate vi srce? Imam. Znate, gdje vam je srce? Ajde pokažite. E, tu vam je srce Podravine. Srce jednog lepog kraja. Gdje teče reka Drava, gdje su šumska jezera, gdje je miren i lijepi kraj i tu vam srce mirno tuče, jer i vaše mirno tuče. Da. Nego da vas ja pitam, jeste li včera jeli juhu? Da. E vište, tu vam je živjela jedna teta Zlata, bez koje ne bi juve nigdar bile tak fine i ne bi imali takoga teka. Ona je zmislila vegetu. Jel vi znate kaj je vegeta? Da, znači. E vište, ima tu još čudaj toga za reći.
Koprivnica je sjedište i najveći grad Koprivničko-križevačke županije. Turističko je središte Podravine i Prigorja debelim slovima upisano u turističku kartu Hrvatske. Ona nije poznata samo kao grad vegete, piva, vrhunskog sporta ili umjetnosti. Nju se sve češće prepoznaje i po zanimljivoj i sadržajnoj turističkoj ponudi. Poželite li saznati kako je izgledao život u vrijeme srednjeg vijeka i renesanse? Što se tada jelo i pilo? Od čega su ljudi živjeli i kako su se odnosili prema svojim vitezovima, gubavcima, vješticama i ludama? Ne zaboravite posjetiti tradicionalni Koprivnički renesansni festival, koji se na gradskim bedemima održava svake godine krajem ljeta. Nađete li se na renesansnom festivalu, onda svakako ne propustite središnji događaj, atraktivni noćni napad na gradske bedeme, topovima, vatrenim strijelama i kuglama. Renesansni festival jedna je od desetak najvećih hrvatskih turističkih manifestacija i svakako najznačajnija tog tipa u ovom dijelu Europe. Taj status iz godine u godinu potvrđuju deseci tisuća posjetitelja te tisuće kostimiranih sudionika iz brojnih europskih zemalja. 50 km izgrađenih biciklističkih staza, besplatni sustav javnih bicikala te jedinstveni spomenici biciklima razlog su zašto je Koprivnica prepoznata diljem Europe kao grad bicikala. Bicko sustav javnih bicikala, posljednji od brojnih probiciklističkih projekata, pokazao se kao pun pogodak. Hlebine, udaljene 15 km od Koprivnice, koljevka su hrvatske neive. Tu je 30. godina prošlog stoljeća akademski slikar Krsto Hegedušić zapazio slikarsko umijeće dvojice podravskih seljaka, Ivana Generalića i Franje Mraza. Podučavao ih je osnovama slikarske tehnike i uključio ih je u izložbe skupine Zemlja. Mirko Virius, Josip Generalić, Mio Kovačić, Ivan Večenaj, Ivan Lacković Kroata, Martin Mehek, te brojni drugi proslavili su naivno slikarstvo koje je postalo fenomen prepoznat diljem svijeta. Galerija naivne umjetnosti u Hlebinama mjesto je gdje svaki posjetitelj može saznati sve o začecima naive i njenom razvoju, razgledati dijela slavnih slikara i kipara naive. Današnji umjetnici, slikari i kipari svake se godine okupljaju u Koprivnici na tradicionalnim podravskim motivima, na kojima se odaje počast naivi, ali i tradicijskim obrtima, zanatima i gastronomiji tipičnoj za podravski kraj. Da Podravci i Prigorci drže do tradicije i običaja, potvrđuju međunarodni folklorni festivali iz Bakine Škrinje, na kojem svake godine uz domaće folkloraše sudjeluju i brojni ansambli iz inozemstva. Podravina i Prigorje, zahvaljujući trudu marljivih vinara, prepoznatljivi su i po sve boljim vinima, koja iz godine u godinu svojom kvalitetom osvajaju brojna priznanja. Nađete li se u Koprivničko-križevačkoj županiji, a volite dobru kapljicu, nikako ne propustite posjetiti vinare na Koprivničkim, Đurđevačkim i Križevačkim vinskim cestama. Svake godine uoči blagdana Svetog Martina održava se velika martinska špelancija na kojoj se okuplja 50 martinskih biskupa iz raznih dijelova Hrvatske. Osim što možete vidjeti jedinstveni ceremonijal krštenja mošta u vino, prilika je to za degustaciju vina cijenjenih vinara iz županije, zemlje i svijeta. Biciklom možete obići cijelu našu županiju. Mnogobrojne biciklističke staze, od kojih je najduža Drava Rut, koja se proteže uz rijeku Dravu u dužini od 80 km, povezuju mnogobrojne turističke sadržaje i pružaju užitak rekreacije u prirodi. Šoderica, to s pravom nazvano Podravsko more, dobiva pozornost kakvu zaslužuje. Tijekom ljeta na uređenim plažama Šoderice možemo vidjeti tisuće zadovoljnih kupača. Ljeti Šoderica postoje kulturno, sportsko i zabavno središte mladih i onih koji se mladima osjećaju. Održavaju se kazališne i kino predstave, susreti bajkera, koncerti i niz drugih priredbi. Organizacijom dvodnevne manifestacije Šoderica, studenti na kreativan način obogaćuju turističku i kulturnu ponudu Šoderice. Za vrijeme trajanja country vikenda, jezero oživi u western stilu, pa možete uživati u kaubojskim plesovima, jašiti na konjima, okušati se na električnom biku i hvatanju stoke lasom, razgledati pravo indijansko selo. Rijeka Drava vječita je inspiracija pjesnicima, slikarima, glazbenicima i ostalim umjetnicima.
Kako godine prolaze, a utjecaje na okoliš bivaju sve izraženiji, sve je bitnije osvijestiti javnost što ta rijeka uistinu znači, ne samo za Hrvatsku, nego i ostale zemlje uzduž njezina toka. Stoga je Vlada Republike Hrvatske početkom 2011. godine proglasila čitav tok rijeke Mure i Drave zaštićenim regionalnim parkom prvim u Hrvatskoj. Dio je to jednog od najvažnijih evropskih riječnih ekosustava i budućeg UNESCO-vog rezervata biosfere. Od ušća Mure u Dravu na sjeverozapadu županije pa sve do granice s Virovitičko-podravskom županijom na istoku, Drava priča jedinstvenu priču, a njezini rukavci čuvaju brojne tajne. Mrtvice, napuštena korita, poplavne šume i meandri, riječni sprudovi, te očuvane prirodne obale Drave, ali i Mure s biljnim i životinskim svijetom, tvore prepoznatljiv i bioraznolik krajobraz. Potencijali za razvoj turizma i turistička ponuda u Koprivničko-križevačkoj županiji su veliki. Bogate muzejske, etnografske i galerijske zbirke nalaze se širom županije i pružaju niz mogućnosti za razvoj kulturnog turizma. Podravina i Prigorje obiluju ribom i divljači, pa u turističkoj ponudi značajno mjesto zauzimaju lov i ribolov. Koprivničko-križevačka županija proteže se na površini od 1748 kvadratnih kilometara. Obuhvaća 3 grada i 22 općine, u kojima živi oko 115.000 stanovnika. U gospodarstvu dominiraju prehrambena i farmaceutska industrija, na zavidnoj razini nalaze se i zdravstvena zaštita. A da županija brine o kvaliteti života svojih žitelja, dokazuju razna ulaganja u osnovno, srednje i visoko školstvo, pružajući mogućnost kvalitetnog obrazovanja. Srdačnost, pristupačnost i vedra lica Podravaca i Prigoraca obradovat će svakog posjetitelja koji neće propustiti prvu priliku da se vrati i otkrije neki novi čarobni kutak ovog prelijepog kraja.